Gospodine predsjedniče, nezaposlenost mladih je bijela kuga 21. stoljeća koja će neka područja Europe učiniti vrlo skoro nenaseljenima. Posebno se tu radi o Grčkoj, Španjolskoj, Portugalu, Hrvatskoj i Italiji, gdje je glavni posao mladih ljudi nabavka viza za prekomorske zemlje ili posla u bogatijim europskim zemljama. Tužno je da samo 6 ili 8 milijardi eura uspijevamo izdvojiti za to. Svi znaju da je to premalo, a još je tužnije što ne uviđamo da zapravo nema važnije teme u Europi od toga. Garancija za mlade ne samo da je financijski slaba, nego je nejasna i lako se dogodi da se zadovolji forma, a sadržaja da ne bude. Naime, nema socijalnog dijaloga, nema procjene učinka, nema nadzora, niti evaluacije provedbe. Ovaj lijek, dakle, liječi simptom, a ne bolest. Obrazovanje i kraj rezova su ono što bi ovakvu bolest izliječili. Inače, kako objasniti u ovim uvjetima nastojanje većine europskih zemalja? Vielen Dank, Herr Kollege Vuljanić. Es folgt Herr Kollege Brons. Herr Kollege Brons. Unemployment is caused by a single currency that's overvalued for the countries of the south, where youth unemployment is at its highest.